Dobar dan, djeca. Na današnjem satu Bosanskog jezika upoznat ćemo još jednog književnika. To je Izet Sarajlić. On je savremeni bosansko-hercegovački književnik, pa ćemo probati da pročitamo i upoznamo njegovu poeziju. Izet Sarajlić je bosansko-hercegovački historičar filozofije, eseist, prevodilac i pjesnik. Izet. Kiko Sarajlić, rođen je 16. marta 1930. u Doboju. Djetinstvo je proveo u Trebinju i Dubrovniku, a 1945. godine nastanjuje se u Sarajevu, u kojem će ostati do kraja života. Umro je 2. maja 2002. godine. Bio je član Akademije nauka i umjetnosti Bosne i Hercegovine i Udruženja intelektualaca krug 99 objavio je preko 30 knjiga poezije, od kojih su neke prevedene na čak 15 jezika. Sada ćemo se malo bliže upoznati sa poezijom Izeta Sarajlića. Poezija ovog književnika oplemenjuje svakog svog čitatelja. Nije potrebno tragati za estetskim doživljajem. On je pred čitateljem u svakoj Sarajlićevoj pjesmi. Slatko gorku pjesničku intonaciju, prepoznatljivu upravo kod Izeta Sarajlića, naći ćemo kasnije kod mnogih savremenih pjesnika. Niko nije toliko uticao na savremeno bosansko-hercegovačko pjesništvo kao Izet Sarajlić. Njegov stih je jednostavan, istinit i bez suviše dekorativnosti i retorike. Elegičnost kao najizrazitija crta Sarajlićeve emocionalnosti njegovo poimanje života, uopće i ljubavi kao neizbježni light motiv, često upućuje na romantičnu jeseninovu poeziju. U svakoj njegovoj pjesmi ljubav doživljava svoju punu afirmaciju. Široka otvorenost i ljubav prema cijelom svijetu odišu iz svakog njegovog stiha. Izrazito romantičan, Sarajlić ne stvara Abstraktni romantičarski ideal ljubavi, naprotiv, njegova ljubav gotovo uvijek je stvarna i ostvarena, a najčešće je istinit i ambijent u kojem govori o ljubavi. Stoga u najvećem dijelu njegove poezije osjeća se idilična slika ljubavne i obiteljske harmonije prenesene iz svakodnevnog života, izvanrednu i trajnu popularnost, njegova poezija je upravo dostigla zahvaljujući jednostavnosti izraza prožetog dubokom osjećajnošću. Blues Bilo bi zanimljivo znati kuda će poslije nas naše duše. Bilo bi zanimljivo znati hoće li poslije nas pod platnima kisnuti naše duše. Bilo bi zanimljivo znati hoće li i dalje kao za naših života htjeti jedna drugoj naše duše. Bilo bi zanimljivo znati šta će u proljeće bez nas osjećati naše duše. Bilo bi zanimljivo znati kako će bez naših očiju razgovarati naše duše. Drugi put bih znao. Premalo sam uživao u proljetnim pljuskovima i zalascima sunca. Premalo sam se naslađivao ljepotama starih pjesama i šetnjama na mjesečini. Premalo sam se opijao vinom prijateljstva, mada na zemlji jedva da je bilo zemlje u kojoj nisam imao bar dvojicu prijatelja. Premalo sam vremena odvajao za ljubav, kojoj je na raspolaganju stajalo svo moje vrijeme. Drugi put bi znao, neuporedivo više, da uživam u životu drugi put bih znao. Druga ljubav. Ako bi se kod mene jednom, ma kada javila druga ljubav, bit će joj teško sa mnom. Ona će morati da ima isto lice kao i moja prva ljubav. Isti čuperak, isti prčasti nos, istu boju očiju, isti hod, iste navike, istu čak i adresu, u stvari, to i ne bi bila moja druga ljubav. To bi bio prosto nastavak moje prve ljubavi, moje jedine ljubavi. Ne znam zašto. Ne znam zašto, ništa ne znamo zašto. Ne znamo zašto pjesnici moraju biti vojnici. Kad topovi ne znaju pjevati o susretima. Ne znamo zašto usta moraju da proplaču s Bogom. Kad je ljepša, manje bolna riječ doviđenja. Ne znamo zašto moraju biti peroni kad ima dovoljno trava za požar usta i ruku, dovoljno za susrete, dovoljno za rastanke, ako se već rastati mora. Ne znamo zašto, ništa ne znamo zašto, čekamo poziv granata dok kraj nas kao neopjevane žene, jeseni prolaze, prolaze. A sada vi uradite sami. Izaberite dvije od ponuđenih pjesama i analizirajte ih. Odredite književnu vrstu pjesama, njihovu temu, glavne isporedne motive, rimu, vrstu strofe i stilske figure u pjesma. Svoje odgovore, naravno, pošaljite predmetnim nastavnicima. Hvala na pažnji.